Prije svega bih želio reći da ćete moje pisano izlaganje moći pročitati na stranicama, odnosno na portalu Hrvatskog kulturnog vijeća. Ova ljubazna gospođica mi je rekla da će to biti objavljeno. Pa ja bih iskoristio ovu priliku da budem više neposredniji, da vam zapravo kažem nekoliko misli koji u osnovi dijele sudbinu teksta koji ćete moći pročitati. To je u biti jedno predavanje koje sam držao na Floridi pre jedno 7 godina. Bio sam gost uvodničar na temu i zapravo gost američke sudbene vlasti na temu problemi tranzicije sudbene vlasti u zemljama ovog dijelog svijeta kojemu pripada i Hrvatska. Dakle, i još jedna zanimljivost, donio sam ovdje slučajno sam to našao i dana. Vidite, ovo je pozivnica zapravo, čini mi se, Udruge hrvatskih sudaca na skup pod nazivom Hrvatsko sudstvo na putu u Europu. Sudbina je htjela da nakon tog skupa koji sam ja organizirao kao predsjednik udruge, zajedno sa ostalim kolegama, to bude moj zadnji javni nastup u sudbenoj vlasti. Nakon tog skupa i nakon svih stvari koje su se dogodile, shvatio sam da nisam poželjan niti koristan na tom području i povukao sam se i od tada radim kao odvjetnik. A vidite sad, evo, okolnosti su takove da gotovo pod istim nazivom se na neki način vraćam na javnu scenu na temu hrvatskog pravosuđa. Evo, nakon tih par uvodnih riječi, ja bih vam se dakle obratio sa svojom temom. Moja tema je otprilike temeljni uzroci lošeg stanja u pravosuđu. Dakle, od uvijek, od kad sam u pravosuđu, kad sam počeo misliti o problemima pravosuđa, uvijek mi su me zanimali suštinski razlozi zašto imamo takvo pravosuđe, a naročito zašto je ostalo tako kako smo naslijedili iz jugokomunističkog režima. Za one koji me ne znaju, reći ću samo par riječi. Ja sam zapravo u svom profesionalnom životu, čitav život u pravosuđu, počeo sam kao vježbenik na Županijskom sudu u Bjelovaru, tad se zvao još okružni, a nastavio sam kao sudac općinskog suda u Križevcima, nakon toga sam bio predsjednik Županijskog suda u Bjelovaru, zatim predsjednik Udruge hrvatskih sudaca. Danas sam počasni predsjednik Udruge hrvatskih sudaca. Ono što je važno, da poduprem tezu, evo, da mogu koliko toliko kompetentno govoriti o ovim problemima. Bio sam i na 20-dnevnom studijskom putovanju po Sjedinjenim Američkim Državama na temu neovisnosti sudbene vlasti i gost njemačke vlade u Berlinu na temu trodiobe vlasti. I još to mi mogu dodati, da sam počasni član Saveznog suda u Kentuckyju. Naravno, to nigdje niste mogli pročitati jer u medijima su meni bili namijenjeni neki drugi tekstovi, dakle vi sigurno razumijete, ne vam to razlagati. S obzirom da sam uvijek bio oštra jezika i govorio što mislim i mislio ono što govorim, meni su uglavnom bili namijenjeni tekstovi koji su me trebali kompromitirati u manji zapravo značaj sadržaja koji sam iznosio u javnost. Kad još to spominjem, onda bi rekao nešto što vi vjerojatno znate. Toliko se govori o korupciji danas u pravosuđu, pa i u cijeloj Hrvatskoj, naročito sad u visokim institucijama, kad je premijer bivši u zatvoru. Da bi čovjek stekao dojam da vlasti strašno mrze korumpirane i da su strašno odlučni u obračunu s korupcijom. Ali ja se usuđujem reći da to apsolutno ne odgovara istini. Protiv korupcije se vlast bori samo kad mora. Dakle, kad je već svima u društvu jasno da je neko korumpiran, onda se oni kao hijene obruše na tu osobu. Međutim, pokušajte se sjetiti nekog aktivnog, moćnog političara kojeg su uhapsili u njegove kancelariji. To nećete se sjetiti. To se nikad nije dogodilo i ne znam kaj će se dogoditi. Ne? Ako tražimo koga zapravo vlast apsolutno ne podnose, to su neovisni ljudi. I ja mislim da sam ja, kao i mnogi drugi, svoju cijenu plaćao baš zbog te neovisnosti koja mi je najdraža u životu. Evo, toliko o tim nekim općim pitanjima. Što se tiče stanja u pravosuđu, ono je loše, moje skromno mišljenje,
zbog toga što je Hrvatska zapravo izašla iz komunizma, ali komunizam nije izašao iz Hrvatske. Ja vas molim da razumijete, kad govorim o komunizmu i komunistima, pritom ne mislim na svakog člana partije. Hrvatska je bila dio države u kojoj se moralo biti član partije. To shvatimo uvjetno, naravno da svako ima nekakav u idealnom smislu pravo izbora. Međutim, vi ništa niste mogli raditi u toj bivšoj državi ako niste bili član partije. Odmah da se razumije, ja nisam bio, ali ne možemo od svakoga očekivati da ima iste okolnosti života. Život je vrlo složen. Moj otac je recimo bio, ja nisam bio. Ali kad ja govorim u ovom predavanju ili u ovom obraćanju vama, da ne zvučim pretenciozno, o komunistima i komunizmu, mislim na uvjerene komuniste. Dakle, ljudi kojima je to njihovo uvjerenje. Evo, u tom smislu, dakle, tu vidim temeljni problem. Mi smo morali ovaj Domovinski rat iskoristiti ne samo za stvaranje samostalne države, nego na konačni i odlučni obračun sa komunizmom. Na svim područjima javnog djelovanja komunisti su morali biti izbrisani sa lica zemlje. Mislim na vodeće ljude. Oni koji vode institucije, oni koji formiraju javno mišljenje, koji stvaraju uvjete da će zemlja ići u korijenite demokratske promjene napred, ili će dakle se truditi da se sačuva stanje kako je bilo. O tome je moj prethodnik, meni najvažniji čovjek u mom životu, u mom profesionalnom životu, rekao dosta. Ali ja bih samo rekao, dakle, ljudi koji vam spomenuo, a ja nikad se ne libim govoriti o ljudima konkretno, dakle, gospodin Crnić, njegov sin i ekipa oko njih, bili su zapravo jedna grupacija, na čelu jedne grupacije koja se zalagala za petrifikaciju stanja u pravosuđu, izmišljali su šta god su znali, umjeli samo da se ništa ne promijeni. To je bila pozicija te gospode. A čovjek ovdje koji sjedi kraj mene je bio čovjek koji je htio promijeniti. I zato je isto bio izvrnut ovoga čestom blaćenju i tekstovima koje nije zaslužio u hrvatskim nezavisnim pod navodnicima medijima. Dakle, to mora biti jasno. Gospodin Vuković i neki ljudi oko njega su htjeli promjenu, ali dakle, ova vrlo moćna grupacija nije dala da se to dogodi. Gospodin Vuković je govorio nešto o strukturi sudstva. Tu smo isto, zahvaljujući njemu, napravili neki korak naprijed, međutim bio je zaustavljen na pola puta. I onda obično znate što dobijemo, neku nakazu od sustava. I ovaj trenutni sudbeni sustav je nakazan. I loši nego onaj koji je prije bio. Zato što ne možete stvari mijenjati na pola. Morate, ako se odluči da ne znam nešto novo, morate cijeli model dovršiti do kraja. Inače je loši od nekog drugog dovršenog modela. Naime, stvoreni su novi županijski sudovi. Dobili smo više županijskih sudova, mislim da je 21, ali nije, dakle, napravljen model apelacijskih sudova. Gospodin Vuković kao predsjednik Vrhovnog suda, ključni čovjek sudbene vlasti u tom periodu, je predlagao, čini mi se, 4 ili 5 tih apelacijskih sudova. To je bio na konca, da. 4, dakle, koji su trebali objedinjavati i ujednačavati sudsku praksu hrvatskih sudova. Kako se te nije dogodilo, model je ostao nedovršen. Naravno da je to značilo puno loše stvari, ali u ovoj prigodi, budući da nemam puno vremena, reći ću samo na to da imamo 21 sudsku praksu u Republici Hrvatskoj, jer Vrhovni sud, koji isto ima tu zadaću, ne može jednostavno kroz revizije ovoga to ispraviti, dakle, taj nedostatak ovog strukturnog sustava sudbene vlasti. Jer na koncu konca vama je čak i laicima poznato da svi predmeti ne mogu iz puno razloga niti doći pred Vrhovni sud. Još bi dakle htio reći samo glede toga komunizma i dakle mislim da je jedna od temeljnih zabluda bila predsjednika Tuđmana, koliko god ga uvažavam i poštujem. Dakle, ta ideja o pomirbi svih sa svima, to je po meni skromno teško greška. Ja ovoga dopuštam da je imao razloge što je tako mislio, možda za vrijeme rata, jer boriti se stvarati neke antagonizme unutar države za vrijeme dok imate nekog izvana, to je u redu, ali odmah poslije rata je morao to riješiti. Dakle,
komunistima se trebalo razračunati kao što se nacistima obračunavalo. Zločinci su zločinci. Prema tome, vi znate za pojam denacifikacija. Dakle, tu u korijenu ubiti nacizam, a to znači ne samo osuditi u deklaraciji koju više niko ne gleda, baci negdje u zapičak, nego dakle sve kadrove pomicati, škola, instituta, muzeja, naročito iz medija. Pogledajte hrvatske medije danas. To je zato što su, što je ekipa preživjela, razumijete, oni su se pritajili i čim su mogli, onda su digli glavu i bave se restauracijom bivšeg režima. Prema tome, trebalo je bez neugodnosti i bez puno objašnjenja dekretom riješiti pitanje lustracije. Ja sam, evo, između ostalog bio i gost njemačke vlade, da, to sam spomenuo uvodno, ali dakle, među ostalog u tih 7 dana bio sam gost predsjednika lustracijske komisije njemačke. Evo njihovo iskustvo. Vrlo jednostavno. Donesli su zakon u kojem su rekli, od sutra više gospoda kazneni suci iz istočne Njemačke više ne sude. Doviđenja. Nema nikakvog razloženja, objašnjenja, osim služili ste nedemokratskom režimu i od sutra to više ne možete biti. Nečasni ste zbog toga. Doviđenja. Ne, znate, ta objašnjenja, sad mi smo radili samo svoj posao. Mislim, tako su mogli i Hitlerovi ministre rata reći da su samo radili svoj posao. Pa ljudi imaju svoju savjest. Prema tome, dogod imate savjest, morate odgovarati za svoje postupke. Ne možete se ispričavati samo na jednog. U tom smislu, dakle, bilo je neobično važno to obaviti. Ali kad kažem, mada sam i uvodno već dao do znanja, da ne mislim da smo ih trebali sad pobiti ili poslati na Goli otok gdje su oni slali svoje neprijatelje. Kako su ih oni bar doživljavali. Za njih je bilo dovoljno da se drugačije ili drugačije mislite. Ne? Znači, ja samo mislim da ih je trebalo eutanazirati u smislu i sa aspekta javnog djelovanja. U to vrijeme to ne bi nikakve posebne društvene potrese izazvalo. Bilo je čak za očekivati. Mnogi su se bojali i očekivali da će im se to dogoditi. E sad, mi možemo jedino raspravljati o tome, zašto se to nije dogodilo, ali to je sasvim druga tema. Ali kad govorimo o lustraciji u kontekstu ove današnje teme, moram sad još jednu opću stvar naglasiti. Dakle, često se govori da je sad kasno za lustraciju. Ja mislim da nikad nije kasno. Samo je teško to očekivati. Jer u lustraciji bi trebalo odlučiti oni koji su za lustraciju. Dakle, u današnjoj vlasti imamo ljude koji po tom kriteriju ne bi mogli, dakle, obnašati više svoje dužnosti. Tu je jedan vrlo velik problem. Dakle, da smo to obavili danas, bi politička slika Hrvatske bila bitno drugačija. Aj, mislim, i političko ozračje. Sve, uopće bi se moglo reći, Hrvatska bi danas bila druga država. Siguran sam da puno toga ne bi bilo rasprodano. I mislim da bi se ljudi osjećali ponosniji što su Hrvati, branitelji bi se sigurno dobro osjećali što su sudjelovali u tom ratu. Institucije i povjerenje građana, prije svega u te institucije, ne bi bilo urušeno. Ne znam kako vi gledate, ali ja kad god mislim o tome, vidim, sjetim se one jedne Konfucijeve, molim? Da, priča o dobroj vladi. Vajme ovoga, jedan učenik njegov pitao Konfucija, šta misli, koja su tri bitna elementa za dobru vladavinu, za dobru vladu, stabilnu državu, kao god hoćete. A on je odgovorio oružje, hrana i povjerenje naroda. I sad ga učenik pita, a čim bi se odrekli prvo kad bi morali birati? On je rekao, pa vojska. A nećete se moći braniti. A čekaj, što bi drugo? Onda on kaže hrane. A učenik kaže, ako se odreknete hrane, onda će ljudi umret. A on veli, to je prirodni tijek stvari, jednog dana ćemo jednako morati umret. Ali ako vlada izgubi povjerenje naroda, onda je zbilja sve gotovo. E, a mislim, to se dogodilo u Hrvatskoj. Evo, ja ću vas pitati, recite mi jednu instituciju u državi u kojoj narod vjeruje. Nijedna. Nema je. Crkva. Molim? Crkva. Jedino to se slaže. Na pola. Ali, pazite, ne bih htio biti krivo svačan. A mislim da i tu se radi na tome da se i to povjerenje naruši. I podmuća se, da, i svašta.
ali ja bih volio, ja mislim da me razumijete što hoću reći. Ja nisam taj koji to dovodi u pitanje, ali postoje ljudi i sustav po kojem se podriva i povjerenje u crkvu. Samo to hoću reći. Dakle, da je ovaj kaos koji imamo u Hrvatskoj programirani kaos. Ne? Proizvođači kaosa postoje i to se ništa ne događa slučajno ni spontano. Bar ja to tako vidim. Ne? A oni će nas onda izvlačiti iz kaosa koje su oni sami proizvali. E sad, kako se to prenosi na pravosuđe? Pazite, oni su ovo što je govorio gospodin Vuković, afirmacija sudbene vlasti u smislu stjecanja i podizanja povjerenja u sudstvo i pravosuđe, to se nije smjelo dopustiti. A zašto? Zato što izvršna i zapravo vlast ne vole konkurenciju. Dakle, izašli smo iz jednog sustava iz Jugoslavije sa društveno-političkim sustavom kakav smo imali, dakle komunistički, i imali smo jedinstvo vlasti. I po toj inerciji je to prenešeno ovaj sustav. Budući da se nisu mijenjali ljudi, nego su hadali ostali biti isti. Što se tiče toga, dakle oni su isto živili, odgajali, školovani u komunizmu, dakle tu nije bilo svježe krvi. Pazite, država koja počinje svoju samostalnost sa Manolićem, Boljkovcem i takvim tipovima, mislim, ne može bolje završiti. To je strašno nešto. Oslanjanje na takve tipove moralo jednostavno kompromitirati ideju države. Time smo sami sebi na neki način napravili štetu. To se trebalo oslanjati na ljude novih ideja, na ljude koji najviše vole svoju obitelj i Hrvatsku. To je moralo biti neupitno. Niko nije bio smio biti kompromitiran, barem zato da se oteža posao svih onih službi koje su radili na tome da kompromitiraju Hrvatsku. I mi sad imamo situaciju da smo htjeli Hrvatsku i obranili je krvlju i mnogim stradilima svoga naroda, a onda je gubimo bez metka. To je strašna istina. E sad vidite, znači, budući da je ilustracija izostala u pravosuđu, smo naslijedili pravo komunističko pravosuđe. To možemo s pravom reći. Ne znam koliko vi znate, ja sam bio tog pravosuđa, uspio sam tato doći kad slobodnu Hrvatsku državu, bez da uđem u partiju. Ali bio sam jedan jedini na svom sudu i znam, pouzdano su rijetki bili izvan partije, ali zbog toga sam morao za kaznu odseliti iz Bjelovara u ipak provinciju, dakle u Križevce, gdje to nije bilo toliko važno. Ali ipak se sjećam da je Subnor dao mišljenje da li ja mogu biti sudac ili ne. Toliko o tim kriterijima, kasnije su oni govorili koliko su kako bi rekao, neprihvatljivi kriteriji ljudi koji su birali nove suce. Znači, 90% sudačkog kadra je bilo. Da nije ničeg drugog bilo, to je bio dovoljni razlog da gospodin Vuković i ljudi oko njega imaju pravo, dakle, izabrati novo sudstvo. Drugi razlog je bio taj što su se formirale dve nove vlasti. Nova izvršna vlast, nova zakonodavna i dobili smo novi parlament, novu vladu. Htjeli smo dobiti treću sudbenu vlast koja bi bila Hrvatska. Ne? A mi smo morali još objašnjavati i evo, na mom slučaju možete vidjeti kad je recimo ovaj jedan sudac koji je prije toga bio sudac Vrhovnog suda u SAO Krajini, ja sam se tome usprotivio, ja sam rekao to može jedino kad talibani budu suci u Americi. Ne? Onda sam dobio normalno po glavi od svih predstavnika srpske manjine, Pupovca i ovog Stanimirovića danas o kojem se toliko priča i tako dalje, kako se ja usuđujem. Ne? Ovo je rekao recimo Đukić pokojni, pokoj mu duši, da sam u dnevniku, da sam ja čovjek za kojeg je samo mrtav Srbin doma Srbin, u dnevniku centralnom. Ne? A nikad nisam jednom riječi spomenuo Srbina. Nikad, u svom javnom dijelu, nikad. Ali sam rekao, ljudi koji su rovali, kopali, borili se protiv Hrvatske, ne mogu ništa biti dok ja mogu o tome odlučivati. Ne. I rekao sam s mjesta predsjednika udruge sudaca, taj čovjek ne može biti sudac u Vukovaru. Još pazite, u Vukovaru tako biti. A to je strašno.